Ja sam Ivanka Vidak iz Novog Travnika, po zanimanju sam računovođa. A sklonost ka dekupažu sam otklonila prije jedno 4-5 godina. Pohađala sam kreativne radionice u multimediji Putićevom i dan danas obilazim koje kakve kreativne radionice, stalno se dokvalificiram. Volim da radim na staklu, to je obična staklena boca koja se prvo oboji u bijelom, onda se dodaju razni motivi sa salveta, sa rižnog papira. Ovo je pitoriko, osjenčavanje na više boja, može 1, 2, 3 kako ko voli. Dodaju se ukrasne mašnice, sve po želji kupca. A za koje prigode se sve može to raditi? Radim za razne prigode, za rođendane, za rođenje, za vjenčanje. Mogu biti kao zahvalnice za vjenčanja, napuni se određenim alkoholom šta ko voli, pa je to kao mlada mladoženja. Radim razne kutije, dekupaž, to su kutije od MDF-a. Kutija knjiga, tacne, satove. Ovo je isto obična staklena boca koja se radi sa tekstilom, posebne tehnike, nakit. U zadnje vrijeme radim na svili. Radim šalove na svili i to mi je zadnji hit. Kakav je interes kupaca, ljudi kojima treba to? Interes svakim danom više i više. U početku je to malo istraživanje šta kako, a tu i tamo ima interesa. Radim najviše za poklone svojim prijateljima, rođacima, pa tako onda vide jedni od drugih pa se nađe neko i da poruči nešto. Jesu li cijene? Pa cijene su pristupačne, nisu cijene. To da pokrije materijala, rad što kaže ruku je uvijek mizeran.